Na Riječkoj placi počela je tradicionalna prigodna prodaja cvijeća uoči blagdana svih svetih. Mjesni odbor Vojak organizirao sadnju ukrasnog bilja u parku dobrosusjedskih odnosa. Upoznajte sopca Marijana Orlića Senkića iz Krka, jedinog graditelja sopila. Počinje zimsko računanje vremena, noćas pomičemo kazaljke 1 sat unatrag. Na bazenima Kantrida održano otvoreno regionalno prvenstvo Festival plivanja za osobe s invaliditetom. Vrijeme sutra pretežno sunčano uz povremeno umjerenu na oblaku. Subotnje jutro na Riječkoj tržnici. Počela je tradicionalna prigoda prodaje cvijeća uoči blagdana svih svetih. Sam već nešto je naručila i kupila, pripremila većinu toga. Kupila sam buket, kupila sam žive margarete u vazi. Vjerojatno će biti još nešto usput. Danas mi je godišnjica suprugu pa sam ih kupovala. Pa evo, taman sam izašao s prijateljicom napraviti džir, vidjeti kakve su cijene, šta se nudi, nešto ćemo kupiti. Predivni su lijepi buketi, lijepe boje, tako da dobro digne malo ovaj trg. Unatoč šarolikoj i bogatoj ponudi, prodavači pred kameru nisu htjeli stati. Kažu nam, za njih je ovo razočarenje, jer kako bi se reklo, po jutru se dan poznaje. Pa izgleda da su tako i kupci prepoznali visoke cijene. No, sa cijenama više se ni ne mogu pomisliti da je preskupo, jer stvarno sve je, tako da ovo prati ostale cijene koje su visoke, tako da je, velika je cijena za takav cvijet. Za jednu lončanicu treba izdvojiti 8 eura, dok su naši sugovornici potrošili i puno više. 40 eura. Zato sve poskupilo, svake godine sve skuplje, kao i obično. 30 eura, još posebno bokeh 10 i... Vidite ono da se cijene trebaju zapravo smanjiti, pogotovo na takav jedan dan. Trebali, a ne da zarađuju na ljudima, ali dobro, ipak su to naši najmiliji. Za jedan dan u godini, ističu Riječani, vrijedi posegnuti i dublje u novčanik, jer se za svakog može nešto pronaći. Stvarno ima i za ko ima manje i ko ima više. Pa tako, dok će jedni voditi borbu s ponudom na tržnici, drugi će je zaobići. Inače ih uzmemo direkt tamo na groblju, tako da ne znam kako će biti ove godine. O tome kako će biti odlučuju isključivo kupci. Ipak ono što je sigurno je da bogata ponuda na tržnici ne može nikoga razočarati. Vojak će uskoro zasjati s novo uređenim zelenim površinama. Razlog tome je akcija mjesnog odbora. Organizirana je sadnja ukrasnog bilja. Danas imamo prvu akciju volontersku sadnje ukrasnog grmlja i trajnica u južnom dijelu prilaza Vladimira Gortana. Projekt se nadovezuje na riječki program lokalnog partnerstva. Uređuje se park dobrosusjedskih odnosa. Zašto ste se odazvali na ovu akciju? Pa zato jer već dugo nije bilo rađeno tako nešto, a mislim da mi kao stanovnici ovog kvarta možemo najbolje znati kako bismo htjeli da nam izgleda i pomoći da se to tako uredi. Sadili su se irisi, veprine, zimski jasmin, forzicije te jorgovani po želji susjede s prozora. Akciji se odazvalo 20 građana. Jako podržavam ovaj rad, ovako zajednički rad, jer smatram da to je kako potičemo bolje vremena za svi nas, a to zapravo dolazi od nas sami, da na lokalni nivo mi onda moramo pokrenuti nešto da bude bolje za svi i budući generacija. Pa najbitnije u stvari da su biljke neke koje toleriraju i grad i njegove stanovnike, znači i taj zagađenje smog, da su otporne na neko uništenje. Iako nikad nisu otporne na neke loše namjere, nadam se da će to izdržati. A evo, živim tu blizu, djeca mi idu u školu ovdje i stvarno želim, ovo je bilo praktički smetlište, stvarno želim da te zelene površine ovdje budu kako treba. Akcije mjesnog odbora se nastavljaju i dalje, a u skorije vrijeme uredit će se i glavna površina ovog parka. Zvuk
Psopila odjekivao je bakrom. Za njega je ni više ni manje zaslužan Marijan Orlić Senkić. Tradicionalni instrument sopile simbol je Kvarnera, a Marijan je jedini koji ga danas zna i može izraditi. Kad sam htjeli početi delati sopile, bilo je problem jer ovi majstori koji su delali nisu bili baš voljni odati neke tajne. 98. sam nagovorio jednog majstora da mi nešto pokaže i kad je rekao da možeš doći, za 15 dana je umro. Ipak, ni u takvim se trenucima Marijan nije dao pokolebati. Potrebno je bilo krenuti od nule, jer sve tehnike izrade prisiljen je bio učiti sam. Na kraju se trud i upornost isplatila, jer danas je ponosni vlasnik njih 500. To je tip oboje, odnosno preteča oboje, koji ima jako uske raspone tonova i ima ton kao i oboa. Tako, jer je dvojezični pisak koji stvara tonove. Da bi se tonovi uopće mogli proizvesti, za izradu sopila potrebna je mirna, ali i vješta ruka. To je, rekli smo, krilo, rezonator, prebiralnica, špulet, kom je drvena, ova bakrena cjevčica, konusna, i pisak. Pisak je najvažniji. Sve je jako važno, ali pisak je jako osjetljiv i on se dela od trstike i on vrlo lako puca. Da melodija poput ove, ali i instrument opstane i u suvremenom svijetu, želja je dirigentice ženskog zbora Sklad, Nade Matošević. U zbor tako želi uvesti novine. Novi, drugačiji način kao uvod u samo pjevanje i kao nekakav moment gdje odajemo počast tradiciji ovog kraja, ovog instrumenta koji je doista star i zaštićen. Nekim bi skladbama ovo došlo kao dodatno osvježenje, ali prilika da se čuju u drugačijoj izvedbi. Baš kod Matati Čronjgova imamo, na primjer, skladbe u Istarskoj ljestvici, pa smo mislili neke od tih kompozicija ukomponirati sa, naravno kad najprije malo savladamo sviranje instrumenta. Vremena za savladavanje instrumenta na sreću još ima, no da ono ne bi iscurilo, znanje je potrebno prenositi na mlađe generacije, kako sopile ne bi postale samo još jedna zaboravljena priča. Pomicanjem kazaljki za jedan sat unatrag s 3 na 2 sata noća završava ljetno i počinje zimsko računanje vremena. Povratkom na zimsko računanje vremena razdoblje više tarife za obračun električne energije od 7 do 21 sat, dok se po nižoj tarifi obračunava od 21 sat do 7 sati ujutro. Nekada je vraćanje na zimsko računanje vremena bilo povezano i s obveznim korištenjem dnevnih ili kratkih svjetala na vozilima, ali je izmijenjenom zakonskom odredbom obvezno korištenje dnevnih svjetala datumski određeno od 1. studenog do 31. ožujka. Na Trgu labinskih rudara u Labinu održana živa placa. Cilj ovog događaja bio je oživjeti placu i prostor parkirališta osloboditi od automobila, pretvoriti ga u pješačku zonu te ga ispuniti različitim sadržajima za sve uzraste. Živu placu na raznim radionicama i predavanjima pratila su djeca dječjih vrtića, osnovnih škola i srednje škole. Na događaju je prvi čovjek grada uputio nekoliko riječi o projektima grada Labina vezanim uz zelene politike. Posjećamo ova tri velika projekta koja radimo na ozeljavanjima, a to je sadnja hortikulture na prostoru Dara u Borcu, koja je u tijeku i koja će biti gotova do kraja godine, gdje smo povukli 150 tisuća eura iz fonda, gdje se sadi preko 2000 sadnica tise, lijepa količina čembrice i gdje će to biti jedan lijepi, javni, zeleni prostor. Najavljam da je do kraja godine gotov projekat, glavni projekat izradnje novog parka na Katurama,
to smo povukli preko 500.000 eura iz Fonda za zaštitu okoliša, čini projekat gotov i dobijemo potrebnu suglasnost našeg odjela, idemo u javnu nabavu, iduću godinu počnemo sa izgradnjom parka na potezu od Ilijine Brezinske crkve pa skroz do Golubovskog velika zelena površina i treći sigurno najzahtjevniji, a i najpotrebniji projekat ovog trenutku revitalizacije šume Pineta, šume koja je izrađena prije 120 posađena pa dom prije 120 godina. Za osnovnu školce su bile organizirane radionice izrade torbi od plastičnih vrećica, radionice izrade nakita i modnih dodataka, te izrade igračaka od odbačenih stvari i materijala. Dodijeljena je i nagrada najboljima odabranima na natječaju Labina 2000 Uredi svoj kvart, koju su dobile Tijana Kocijel i Nikolina Činović. Mi smo predložili da plato ispred škole i same škole, kao i igralište koje se nalazi blizu škole, da malo uredimo s tim bojama, da damo neki novi sjaj. Što je vas motiviralo da se prijavite? Prije svega jedna dobra volja, želja za suradnjom, imam divne kolege, svaka čast Tijani, volim se surađivati i ujedno to je jedna suradnja mjesnog odbora Rapca i mjesnog odbora Kature i naravno jedna želja i volja za jednim pozitivnim i lijepim promjenama. Organizator događaja bio je grad Labin u suradnji sa Zelenom energetskom zadrugom, a aktivnost Živa placa provodila se u sklopu europskog projekta COUMEI u kojem je grad Labin sudjelovao kao projektni partner. Projekt je sufinanciran sredstvima Europskog fonda za regionalni razvoj iz programa prekogranične suradnje Interreg Italija Hrvatska 2021-2027. Cijeli program vodio je Dražen Turina Šajeta. Bazeni Kantrida ugostili su otvoreno regionalno prvenstvo, festival plivanja za osobe s invaliditetom. Sudjelovao je rekordan broj natjecatelja, njih 140 i 16 klubova iz Hrvatske, Austrije, Bosne i Hercegovine i Slovenije. Ovo je 14. godina, svake godine u oktobru organiziramo otvoreno regionalno prvenstvo za osobe s invaliditetom. A susjedi iz Bosne i Hercegovine već 8 godina dolaze u Rijeku. Plivački klub Speed je prvi plivački klub u Bosni i Hercegovini namijenjen osobama s invaliditetom. U klubu imamo oko 80 osoba s invaliditetom sa različitim vrstama, stepenima i oblicima invaliditeta, ali kroz različite projekte tokom godine prođe preko 200 osoba s invaliditetom. Nastupilo je 5 članova plivačkog kluba Speed, a među njima i paraolimpijac koji je na ovogodišnjim igrama osvojio medalju kao jedan od najmlađih natjecatelja i to sa svega 13 godina. Pa ja sam osvojio srebrnu medalju u sprintu 50 metara prstu klasi SB2. I to je moj drugi najbolji rezultat sa vremenom 1-2. Kako si započeo s plivanjem? Pa na početku nisam imao neke fizičke aktivnosti jer u Bosni i Hercegovini nemaju baš djeca s invaliditetom priliku da se bave sportom. Onda mama je našla plivanje za osobe s invaliditetom kod trenera Avela i tako je sve počelo. Najbolji rezultat mi je brončana medalja sa europskog prvenstva i evo sad sam se baš vratila iz Pariza, koje su bile moje, to su bile moje druge igre nakon Tokija. Jesi ovdje već plivala danas? Jesam, plivala sam 100 metara slobodno. Rezultat je bio puno bolji od očekivanog, plivala sam 3 sekunde brže, znači za 3 sekunde sam pobrala osobni rekord. Sudionici su imali priliku pokazati izuzetne vještine plivanja i nepokolebljiv sportski duh. Naš cilj u Hrvatskoj je svako dijete sa teškoćom naučiti plivati, neovisno o tome kasnije ako pokaže želju da se natječe, znači da se natječu. Ovo je još jedan podsjetnik na to koliko sport može biti inspirativan za sve nas, dok zajednica sve više prepoznaje važnost ovakvih natjecanja u inkluziji i osnaživanju pojedinaca.